U današnjem videu pogledajte kako napraviti ovakav jedan tobolac za elektrode, jednu kutiju za skladištenje, evo ne znam kako bi je nazvao. Uglavnom zgodna stvar ako živite negdje pokraj mora na primjer ili negdje gdje ima vlage, pa onda ta elektroda povuče vlagu pa teže vare, pa ih morate sušiti, a s ovakvom kutijom eliminirat ćete taj problem. Pa pogledajmo što sve treba da biste i napravili. Evo, treba će vam kanalizacijska cijev. Fi 50, dužina je 500 mm, kupio sam je u Pevexu, koštala me je nekakvih 10 kuna po komadu. Treba će vam i čep za nju, čep je negdje oprilike 3-4 kune. Tako da, eto, što se toga tiče, ako radite 1-2 komada nije skupo. Cijev isto tako može biti i od 300 mm, pa je ne trebate rezati, ali to ovisi o proizvođaču elektroda. Naprimjer, Elektroda Zagreb radi standardne elektrode od 300 mm, dok Boler, ili kako li se čita, one rade od 350, pa će vam zato trebati malo duža cijev, pa ćete je odrezati. To nije problem, možete to napraviti sa pilom za željezo bez problema. Isto tako treba će vam i vezice. Ako želite učvrstiti čep kao što sam ja, da se ne izgubi, evo, to su te šire i uže vezice, treba će vam 2 komada. Evo kako to izgleda, treba će vam jedan vijak sa širokom glavom, manjeg promjera, ovaj moj je 3 mm promjer. Evo, pogledajte. Kako to sve izgleda. Evo iznutra. Isto tako treba će vam i ovakva jedna trakica odrezana od zračnice za bicikl. Ovo je zračnica za bicikl od 26 cola. Eto, pa sam odlučio malo reciklirati gumu. Šteta da se baci. Treba će vam i ova boca od Kapi Pulpi soka. Njega sam kupio u Kauflandu, koštao je 7 kuna, radi se o nekakvom odvratnom kemijskom soku, nije mi se baš dopao pa sam ga prolio, a bocu sam zadržao zato što je idealna upravo za ovaj Fi 50 promjer cijevi. Evo, pogledajte, ta trakica je odrezana na širinu ovog ovdje rebra na boci. Inače, ovo je moj prvi pokušaj, njega sam radio sa kompletnom dužinom, kao što vidite, zračnice, ali to je dosta teško navući preko ove cijevi, pogotovo ako nemate alkohol pa da cijev navlažite i onda navučete polako gumu preko, tako da neću to koristiti, nego ću koristiti ovakve trakice izrezane koje su puno lakše za navući preko cijevi. Koliko me sve ovo koštalo? Pa da vidimo, 10 kuna cijev, 3 kune i još 7 kuna, znači očekujte negdje oko 20-25 kuna, ajde ako uzmemo i ove vezice i zračnicu u obzir, tako da eto, 25 kuna otprilike po ovakvoj jednoj tubi, to je cijena. Nije puno, a nije ni premalo baš kad radite više komada. Ali evo, budući da je ovo plastika, trajat će 500 godina, tako da nadživit će me sigurno. Pa to je eto još jedan veliki plus. A i ne morate non stop grijati elektrode da biste ih osušili, pa ćete i tu uštedjeti koju kunu. No dobro, ajmo vidjeti kako sam ja to sve napravio, pa da vam pokažem proces. Evo, označio sam 360 mm, kad mjerite od ovog ovdje ruba cijevi. Zatim ću koristiti moju najdražu metodu označavanja cijevi, a to je uzmete komad papira. Bitno je da je jedan rub ravan, prislonite ga uz cijev, evo ovako. I bitno je samo da se krajevi poklope, tako.
Evo, naći ćemo oznaku, samo malo. Evo, ovdje je. Tako. Možete i sa markerom ili sa olovkom. I dobijete relativno ravnu liniju. Sad ću ja to odrezati na pilu. Mislim da je to svima jasno kako se radi. Pa nema potrebe snimati. Pa se vidimo. Odrezao sam cijev. Bitno je sa turpijom napraviti ovo ovdje skošenje. Ne štedite, pokušajte što više i što bliže biti tvorničkom originalu. Uglavnom skošenje možete poslije malo i pročistiti skalpelom na ovaj način, ovako. Isto tako unutrašnju stranu možete proći ovako u krug. Bitno je samo da ovaj dio skalpela se nasloni na cijev, da vam ne bi zarezalo. Eto, kad smo napravili to skošenje, vrijeme je da pripremimo bocu. Skinuo sam onaj omot i sad ću odrezati ovako tu na prvu sa skalpelom u šporko, u grubo. Evo, samo ubodete i vrtite u krug dok dno ne ispadne vani. Evo, dalje mogu sa škarama. Tako. Kad smo odrezali dno, sad ću sa škarama doći do ovog ovdje ruba. Malo ću to poravnati. Eto, ne mora biti savršeno. Sad kad smo to napravili, ovaj dio je malo zeznut, ali evo pogledajte kako to fino, lijepo ulazi u ovu cijev. Zašto je bitno napraviti skošenje ovdje i to onako po 45 stupnjeva obilato? Zato što je ovaj ovdje dio boce malo uži. Evo kako najlakše ugurati ovu bocu na cijev. Znači, sa dlanom pritiskate ovu cijev prema naprijed i rotirate u jednom pravcu, a sa drugom rukom bocu rotirate u drugom pravcu. Znači, i gurate prema naprijed. Evo, ovako. To napravite par puta da se ovaj dio ovdje na boci proširi. Zato je bitno staviti ovo skošenje pod 45 stupnjeva. Evo, još jednom. Kad ste to napravili, uzmite olovku, označite ovako ovdje crtu, izvučete bocu van, prislonite bocu na crtu i označite gdje dođu ova prva tri rebra. Znači, 1, 2, 3. Tako. Kad ste to označili, izrežite gumice od bujela, od zračnice, okrenite ih naopako, očistite malo ovaj puder, možete ih i oprati u vodi, isto tako, mada je meni bolje kad je ovaj puder sa vanjske strane, zato što će lakše proći preko boce. I znači sad rastegnemo gumice do ovih ovdje linija, između stavimo ovako gumicu. Eto, to ću preskočiti, ali evo pogledajte kako to izgleda kad je gotovo. Ne mora biti točno na crti, može biti otprilike. A sad kad smo to napravili, ajmo na grijanje ove boce. Da bismo je stisnuli i na koncu dobili čvrsti spoj. Stavit ćemo ga na 1 i lagano vrtimo u krug. Ovaj ovdje dio nemojte grijati, samo do tu.
Evo, pogledajte kako se sve skupilo. Tako. Nemojte previše grijati da ne biste oštetili cijev. Sljedeći korak je probušiti čep. Evo kako to izgleda. Probušio sam ga s ove strane sa svrdlom za drvo. Svrdlo je bilo od 2,5 mm, što je ravno korijenu ovog vijka. Evo kako to izmjerite. Znači, između navoja stavite šubler i to je to. Vanjski promjer je 3,5 mm, tako da sam ovu vezicu probušio sa 3,5 mm svrdlom. Evo, pogledajmo, ova ovdje dužina je 10 cm, možete staviti više ako želite. Onda sam označio 8 mm od kraja ovako sredinu i naravno po sredini ove vezice. Inače, ova vezica je široka 7,5 mm. Tako da vam je sredina 3,75. Povučete crtu, 8 mm od kraja, probušite svrdlom i to je to. Mislim da ćete to svi bez problema napraviti. Evo, samo obratite malu pažnju kad stiskate ovu vezicu, da ovaj donji dio bude prema dolje, tako mi je nekako ljepše, a i manje se krivi ova vezica, pa će duže trajati. Evo, kad ste to napravili, uzmete vaš mali šaraf i znači zašarafite unutra šaraf prvo, onda izvadite vani šaraf da napravi navoj, jeli, naravno. Onda stavite ovako, provučete kroz ovu vezicu šaraf i stisnete. Nemojte stiskati do kraja, neka ova vezica slobodno pleše i to je to. Ovdje ću staviti malo ljepila, mada ga sad nema momentarno, crazy glue-a, samo da se ovaj šaraf ne odvidava. I to je to, eto, držač za čep je gotov, stavite preko ovako boce, stisnete vezicu, odrežete sa klještima i ups, dobro, nema veze, to ćemo lako popraviti, greške se događaju, evo, krenuo sam naopako prilikom montaže. Samo malo. Evo ga. Evo ga, to je to. Dobro, ajmo sad malo još par riječi za kraj i to bi bilo to za ovaj video, da ga ne dužimo previše. Evo, ovako ja koristim bolerove, ili kako se to čita, elektrode, Fox Seti rutilna elektroda, to sam napisao na kutiji, 2,5 mm minus pol. Pa da vidimo koliko njih stane točno unutra, evo pogledajte. Cijela mala hrpa od 2,5 mm, naravno ako koristite 1,6 staće ih još više, ako koristite 3,25 staće ih manje. Ovakve elektrode dolaze zapakirane u kartonsku kutiju u foliji i vakumirane su. Kad otvorite kutiju, ovaj karton i elektrode unutra počet će vlažiti. Kako bi to spriječio i kako bi zaustavio taj problem, napravio sam ovu bocu za elektrode. Nije tobolac, u tobolcu se suše elektrode,
ali eto, nazvat ćemo je boca za elektrode. Ona mi služi za skladištenje, znači ja ću i dalje grijati ove elektrode u pećnici, imam staru pećnicu koju koristim upravo za to, 250 stupnjeva stavim i sat, dva ostavim elektrode unutra i budu u potpunosti suhe. Ali da to ne bi morao svaki put raditi iznova, napravio sam upravo ovu bocu, tako da mogu te suhe elektrode kad se malo uhlade staviti u bocu, staviti negdje na policu i da su mi spremne za rad.